Put oslobođenja, put povjerenja. I danas je bilo nekoliko reakcija na posjetu Erdoana Sarajevu. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović izjavio je kako je turski predsjednik, kao i svi prijatelji Bosne i Hercegovine, dobrodošao. Istakao je međutim podijeljena mišljenja o održavanju predizbornog skupa. Činjenica je da je najava jednog takvog okupljanja izazvala ogromna promišljanja s jedne druge pozicije iz cijele Evropske unije. Kada smo razgovarali s prijateljima iz Austrije, Njemačke i Švicarske, jasno su nam ukazali na taj problem misleći da smo mi domaćini. Rekao sam im da sam saznao iz medija, kazao je Čović, izrazivši nadu da skup neće ostaviti nikakve posljedice. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik kaže da nema nikakvih problema sa posjetom Erdoana Sarajevu. Erdoan je veliki državnik jedne velike zemlje i sve je to u redu do onog momenta dok ne osjetimo da predstavnici te zemlje pokušavaju da se na neki način uključe u unutrašnje odnose u Bosni i Hercegovini. To je ono mjesto gdje se treba zaustaviti i reći da je to neprihvatljivo, kazao je Dodik.